Lijep pozdrav. Moje ime je docent Hrvoje Capak i pokušat ću vam ukratko objasniti što sve mogu rengenske zrake ili X zrake, kako ih je sam rengen nazvao, u veterinarskoj medicini. Sam povod ovom predavanju na Festivalu znanosti 2020. odnosno 2021. jest 125, odnosno 126 godina od otkrića X zraka. Povijesne zabilježbe kažu otprilike ovako. Dan je 8. studeni 1895. Hladna je večer u njemačkom gradu Würzburgu, a profesor fizike sjedi u svom laboratoriju, sabire umorne misli o današnjim pokusima. Bavi se aktualnim istraživanjima katodnih cijevi kao i mnogi fizičari toga doba. Odjednom zapazi svjetlucanje fluorescentnog zastora, iako je katodna cijev pokrivena crnim kartonom. Zbuni se, zastane, između cijevi zastora brzo stavi knjigu, pa drveni pladanj, pa krpu, pa tanki metal, pa svoju ruku, začudi se, kristalići i dalje jednako svjetlucaju. Od tada nije spavao. Zatvorio se u laboratorij, nije se obraćao ni svojim asistentima. U trajnom ushićenju za nekoliko tjedana izlazi sa svojim kapitalnim djelom. Jedna nova vrsta zraka. Cijelo vrijeme govorimo o senzacionalnom otkriću koje ni sam njegov pronalazač nije znao objasniti. No njime je trajno zadužio današnju medicinu, fiziku, kemiju, biologiju, mnoge tehničke znanosti, umjetnost, arheologiju, mineralologiju, forenziku i još poneke znanosti. Govorimo o Wilhelmu Konradu Rengenu. Živio je od 1845. rođen u Švicarskoj, a umro 1923. u Njemačkoj. Do kraja života nije se prestao baviti znanošću, odnosno fizikom. U vrijeme kad je otkrio X zrake, ni sam ih nije znao objasniti, no 28. prosinca 1895. podnosi izvješće Fizičkom zavodu sveučilišta u Würzburgu. Tamo govori o jednoj novoj vrsti zraka i predstavlja prvi rengenski snimak koji je uspio učiniti. To je bila ruka njegove gospođe Rengen, na kojoj se jasno vidi njen vjenčani prsten. Netko je jednom zaključio: znanstveni ushit, romantika, neizvjesnost i vjernost sažeti u poetskoj snazi ženske šake. Prvi puta u povijesti mogle su se vidjeti ljudske kosti na živom organizmu. To je bila korijenita promjena koja je mnoge uplašila. Naravno, svih novosti se ljudi boje, pa je tako i ovo otkriće u prvo vrijeme nailazilo na otpor. Međutim, mnogi znanstvenici su prepoznali potencijal i krenuli vrlo brzo ispitivati dalje o čemu se radi. Tražili su prirodu tih X zraka, njene mogućnosti i ispitivali ih u mnogim fizičkim smjerovima. No, sama važnost će biti jasna ako kažemo dvije činjenice. Prva Nobelova nagrada za fiziku uopće dodijeljena je 1901. upravo gospodinu Rengenu. Kasnije, temelj za istraživanja iz područja fizike, kemije i biologije, za koje je dodijeljeno 25 Nobelovih nagrada, bile su upravo nepoznate ili X zrake. Danas vrlo dobro znamo da su to elektromagnetski valovi, određene valne duljine koji nastaju unutar rengenske cijevi i imaju nekoliko svojstava, od kojih su najvažnija apsorpcija, prodornost i rasap,
i koristimo ih u svakodnevnoj medicinskoj i veterinarskoj dijagnostici. Nešto više o tome. Svakako revolucionarno otkriće nije odmah bilo spremno za upotrebu, bilo je potrebno nekoliko godina da se uspije uspostaviti sustav rentgenske dijagnostike. Prvo se krenulo sa vrlo kompliciranim procesom razvijanja snimaka na rentgenskom filmu koji je vrlo dugo trajao i zapravo onemogućavao prilagodbu same slike. Danas, u 126 godina, prešli smo dug put koji je veterinarska medicina pratila u korak sa humanom medicinom i postigli smo maksimalnu kompjuterizaciju, što znači da danas praktički sve promatramo u digitalnom obliku, na monitorima, isto tako procesuiramo sliku i dalje tehnološki usavršavamo mogućnosti rentgenskog snimanja. Jedna povijesna zanimljivost u vrijeme kada se počelo pričati o rentgenskim zrakama, mnogi su se bojali kakve će to posljedice ostaviti na čovječanstvo. Hoće li se moći prozreti ljudske misli, emocije i sl. Naravno, to se do današnjeg dana nije dogodilo. Međutim, došli smo do vrlo sofisticiranih aparatura koje nam daju sve bolje i bolje tehnološke mogućnosti. Imamo vrlo dobro razvijenu mogućnost kompjuterizirane tomografije, gdje praktički sve radi računalo, odnosno kompjuter, mi samo moramo znati pravilno njime upravljati. I dijagnostičke mogućnosti, modelacije i slično su postale gotovo pa savršene. Ovdje vidimo psa koji je u trenutku obavljanja CT pretrage, mora biti apsolutno miran, znači pustit ćemo ga da se snima samostalno, ali uz uvjet da je u anesteziji. Naravno, sama radiografija dala nam je mogućnost za mnoge usporedbe. Samo slikovito prikazujem rameni zglob kod čovjeka, konja i psa, kao tri možda najvezanije jedinke, međuovisne povijesno, a i u današnje vrijeme, kada možemo pratiti otprilike vremenski period razvoja rentgenskih zraka. Anatomija je drugačija, kretanje je drugačije, međutim, kosti su načelno vrlo slične. Svakodnevni rad uključuje jako puno različitih fizioloških i patoloških promjena. Ja sam ih pokušao na simpatičan način prikazati da budu svima jasne i dostupne, pa recimo lomovi kostiju su nažalost svakodnevni, vrlo bolni, ali uspješno ih saniramo i liječimo. Strana tijela, vrlo česta promjena kod životinja, bilo da se radi o divljim ili domaćim životinjama. Za primjer sam uzeo udicu, gdje vidimo jednu glavatu želvu koja je progutala vrlo veliku metalnu udicu i još joj flaks viri iz kuta usana. Jasno nam je zašto želva proguta udicu, njezina hrana je riba. Međutim, zašto pas proguta udicu, to je pravo pitanje. Zato jer mu je zanimljivo ili ima miris po ribi. Jednom kad je počne žvakati, vrlo teško izbaci iz usta, naročito ako je u pitanju mačka. Rentgen vrlo dobro detektira udicu budući da se radi o metalu. Srce. Ono srce koje svi crtamo kada nam neko kaže nacrtaj srce, u pravom smislu riječi ne viđa se u životinja. Ako ono postoji, to je znak nekih patologija, pogotovo ako gledamo rentgensku sliku mačke. Različita srca dolaze u obzir, različito se prikazuju i jako ovise o anatomiji životinje koju promatramo. Vrlo često
naši ljubimci će pojesti ono što nije njihova hrana. To postaje problem ako napravi zastoj u probavnom sustavu. Rentgen ima dobre mogućnosti detektirati takvu promjenu u slučaju da takvo strano tijelo ostavlja rentgensku sjenu. Ponekad ćemo unositi tekućine u tijelo koje nazivamo kontrastnim sredstvima da bi jasnije ocrtali to strano tijelo koje nam nativno nije vidljivo. Različite sistematske kategorije životinja različito brinu za svoje mladunce, a jednako tako različito ih donose na svijet. Imamo jednu majku kornjaču sa dobro kalciniranim jajima, imamo jednu majku kameleonku koja tek treba formirati jaja i imamo jednu kujicu koja u svojoj maternici nosi 4 živa šteneta. Sve to vidimo jednim rentgenskim snimkom. Preživači, iako nisu ljubimci, i dalje su naši pacijenti, imaju različite promjene koje relativno često snimamo ako su njihovi vlasnici za to zainteresirani. Konji, namjerno snimka tarzalnog zgloba ili skočnog zgloba. Konji su sportske životinje kod kojih je odraz na stražnje ekstremitete vrlo bitna kretnja i često tražimo neku promjenu na skočnim zglobovima. Ptice. Mnogo vrsta ptica u današnje vrijeme je strogo zaštićeno. Tako i bijeloglavi supovi. Ovdje smo u forenzičke svrhe istraživali nekoliko lešina bijeloglavog supa. Našli smo životinju koja je ustrijeljena sačmom. Našli smo životinju sa ozbiljnom ozljedom vratne kralježnice i našli smo životinju kojoj su krila prepuna šljunka budući da se utopila i more ju je izbacilo na šljunčanu plažu u vrijeme velike vremenske nepogode. Ono što rentgenske zrake mogu, a nije direktno vezano uz veterinarsku medicinu, su široke mogućnosti primjene u tehnici, kemijskoj, keramičkoj, farmaceutskoj industriji, biologiji, kemiji, spektrofotometriji, mineralologiji, arheologiji, kriminalistici i umjetnosti. Restauratori vrlo često koriste naše usluge, budući da se slojevitost umjetnina može procijeniti isključivo rentgenom. Boje su dijelom sastavljene od različitih metalnih spojeva i ostavljati će određenu strukturu na rentgenskom filmu. Vrlo smo sretni kad možemo surađivati sa restauratorima koji nam donose umjetnine i sami uživamo snimati njihove pacijente. Kratko i jasno, nadam se. Šaljem vam jedan zmijski pozdrav i vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala na pažnji.